Ima vam jedno pitanje. Imao sam ideju da pravim džamije koje su mirisi kao privjesak na autu. U svakom slučaju ovaj brat je poslao slikicu. To su privjesci za auta, ali su to kao male džamije, ali ti mirisi, ali ti ukrasi imaju svoj neki miris. Da li je to sporno u islamu? Allah najbolje zna, ne vidim ništa sporno u tome da čovjek pravi malehne džamije i da to budu mirisni privjesci za ključeve ne vidim u tome ništa sporno osim znači da ne daj bože vremenom to neko ne pomisli da je to vid neke hamajlije ili nešto slično to mi je u tom kontekstu bolje bi to bilo ostaviti sam postupak sam postupak po sebi ne bi trebao da bude sporan da čovjek pravi neke minijaturne male džamije koji će biti mirišljivi privisti za ključeve u tome generalno ne vidim ništa sporno ali, kažem, da li bi to vremeno moglo da ljudi to počnu nositi kao vid neke hamajlije, čuva mi auto i tako dalje, u tom slučaju bi dobro bilo razmisliti da se znači, pravi takvi privjesi, ali da to ne budu džamije, zato što džamija opet ima neku vezu islam, hamajlija i tako dalje. Tako da, generalno, taj postupak ne vidim da je sporan, osim zbog te neke neispravnog razumijevanja ljudi, što bi moglo biti poprično spurno poslije. <clears throat>